Dakle, mediji jutros pišu da ukoliko u rekonstrukciji Vlade od ministrice Tramišaka da bi 5-8 HDZ-ovih zastupnika moglo glasati protiv toga i na taj način srušiti Vladu Andreja Plenkovića. Što vi očekujete i kako vam se to sve izgleda s obzirom na borbu? Ako je ovaj naslov točan, onda upućuju da su mu manjinski zastupnici pouzdaniji od članova vlastite stranke, ako je to točno. Dakle, znamo u političkoj kulturi naše zemlje često dolazi do obračuna, do unutar stranaka i slično. Ja previše ne želim se baviti odnosima u HDZ-u, međutim, još jednom ću reći da hrvatski narod zaslužuje bolju vlast, odgovornije ponašanje. Dakle, veliki broj ministara radi u sjeni korupcijskih afera. Ne znam uopće gdje se nalazi gospodin Milošević, on je nestao. Treba Pupovac govoriti u njegovo ime, on je potpredsjednik Vlade. Dakle, stanje nije dobro i svi traže da se povuku odlučnije poteze. Međutim, po starom običaju stvari se odgađaju. Evo, sad je Vlada dobila na vrijeme zbog rata u Ukrajini, ali život ide dalje. Život ide dalje i ja ću reći da nije samo bitno ko će biti ministar, nego ove stare navike u Hrvatskoj, kako se pogoduje i namještaju poslovi, te navike i te prakse se treba konačno mijenjati. Djeluje li vama to da je došlo do razilaženja između s jedne strane premijera Plenkovića, s druge strane predsjednika Sabora? Evo, mnogi špekuliraju o tome, ja ne znam, praksa pokazuje da ponašanje gospodina Jandrokovića puno toga razotkriva što se događa u stranci, da li je siguran lider ili nije i slično. Ne želim se time baviti, dakle, nažalost, ono što je više puta premijer govorio, da ovo novi HDZ, da on će transformirati Hrvatsku, to su šuplje priče, to su gotovo floskule koje slušamo svaki dan, a život ide dalje, a mi svi, pa i hrvatski narod, plaća visoku cijenu za to. Što vama govori sad ponašanje gospodina Jandrokovića? Molim? Što vi iščitavate sada iz ponašanja? Pa evo, još mi je rano, ne mogu reći da sam baš neki vrsni stručnjak za to, ali vrijeme će, ja mislim, brzo pokazati. Po reakciji premijera, mislim da ministrica Tramišak nema njegovo povjerenje, ne znam što će se dogoditi. Međutim, u ovim uvjetima kad ne znamo što nas sutra čeka, ne možemo priuštiti ovakvu krhku vladu, nemoćnu zapravo, koja sama sa sobom se bavi i neki se ministri doslovce skrivaju od javnosti.